izaberimo zdravlje. Izaberimo zdravlje. Izaberimo zdravlje. 28. veljače, 9 sati i 10 minuta. Isprika, ako ste nas čekali, bile su nekakve tehničke pomutnje, razmutnje i tako dalje, ali mi to možemo nadoknaditi sljedeći četvrtak. Šala, naravno. Koliko nam bude trebalo, toliko ćemo ostati i u ovoj emisiji. Kao i do sada, tijekom prakse naših emisija Izaberimo zdravlje, prva polovica, hoće li to biti 30 minuta, odnosno vjerojatno nešto manje, nastavljamo priču o jasnom viđenju, jasnom slušanju i naravno o fizičkom, eteričnom i astralnom, možemo reći svijetu, razinama, nivoima i tako dalje. Da bi razumjeli svi oni koji su nas ili koji su me pitali i kontaktirali nakon posljednjih objava na moje stranici na Facebooku o sudbinskim kartama, preporađanju i tako dalje. Znači, nastavak slijedi do prvi dio, kažem, tamo negdje do iza pola deset, bit će nastavak priče upravo o jasnom viđenju i jasnom doživljavanju. A drugi dio je, kao i do sada, vaš. Na 060-562-562 ćete zvati, predstaviti se samo sa imenom, datumom rođenja, odakle zovete, i ja ću pokušati, odnosno nastojaću detektirati trenutno vaše stanje koje ima nekakve devijacije ili loša usmjerenja zbog nepravilnosti našeg zdravstvenog ili imunološkog programa koji nas treba održavati u ravnoteži, u zdravlju, naravno naš psihomentalni dio, u miru i zadovoljstvu, u ushićenju. Znači, vezano uz ono o čemu smo pričali, lakše ćemo shvatiti da svaki organ, ako ovo razjasnimo, fizičkog tijela ne sadrži dulje od nekoliko sekunda ili sekundi iste čestice astralne materije. Jedne stalno odlaze dok druge dolaze na njihovo mjesto, pa se zbog toga ne može govoriti o specijaliziranoj astralnoj materiji koja se poistovjećuje s fizičkom materijom očnih i slušnih živaca. Prema tome, iako fizičko oko i uho nesumnjivo stalno imaju svoje kopije u astralnoj materiji, taj dio astralne materije nije niti više niti manje sposoban pribaviti vibracije koje predstavljaju astralni vid ili astralni sluh od nekih drugih dijelova astralnog tijela. Ne smijemo zaboraviti da zbog lakšeg razumijevanja stalno govorimo o astralnom vidu i astralnom sluhu. Pod tim izrazima podrazumijevamo samo sposobnost primanja vibracija za vrijeme dok se nalazimo u astralnom tijelu radi dobivanja informacija kakve inače dobivamo s pomoću očiju i ušiju za vrijeme dok se nalazimo u fizičkom tijelu. U potpuno drukčijem astralnim uvjetima nisu potrebni specijalizirani organi radi dobivanja spomenutih vibracija, jer u svakom dijelu astralnog tijela postoji materija koja je sposobna primiti utiske. Stoga čovjek djelovanjem u astralnom tijelu vidi isto tako jasno predmete iza sebe, ispred sebe i iznad sebe, a da pri tome nema potrebe okretati glavu u određenom pravcu. Naravno da pri tome treba spomenuti energetske zone, odnosno čakre, koje postoje u astralnom i eteričnom tijelu. To su određeni energetski centri, naizmjenično oživljavani tijekom evolutivnog napredovanja iz izvora svete vatre. Premda se uobičajenim načinom govora ne mogu opisati kao organi,
budući da čovjek kroz njih niti vidi, niti čuje, kao što to čini u fizičkom životu očima i ušima, ipak o oživljavanju tih centara snage jako ovisi moć uporabe astralnih osjetila. Svaki takav razvijeni centar daje čitavom astralnom tijelu sposobnost primanja nove struje vibracija. S ovim centrima nije povezan nikakav stalan zbroj astralne materije. Oni jednostavno predstavljaju vortekse ili virove u materiji tijela, vrtloge kroz koje čestice naizmjenično prolaze točke u kojima se energije s viših razina sudaraju s astralnim tijelom. Ovakav opis pruža samo djelomičnu predodžbu o njihovu izgledu, jer u stvarnosti oni predstavljaju vrtloge u četiri dimenzije. Na taj način, energija koja kroz njih prolazi ujedno i uzrokom njihovoj pojavi, doima se kao da niotkuda ne dolazi, a ipak kroz njih ili kroz svaki takav centar izvire i buja. No kako sve čestice naizmjenično prolaze kroz svaki taj centar, jasno je da svako takvo središte može unutar svake takve čestice materije probuditi moć primanja određene vrste vibracija. Zbog toga se u svim dijelovima tijela astralna osjetila jednako aktivna. Vid mentalne razine potpuno je drugačiji, jer na ovoj razini više ne možemo govoriti o odijeljenim osjetilima kao što su vid i sluh. Ovdje postoji jedno općenito osjetilo koje odjednom i u svim pravcima percipira svaki objekt. Odjednom ga vidi i čuje, dodiruje ga, odnosno osjeća i spoznaje o njemu sve što se o njemu može znati. I sve to jednom, neposrednom i brzom radnjom. Pa ipak, ova se čudesna osobina i sposobnost razlikuje samo po stupnju od moći i sposobnosti kojima raspolažemo, a ti stupnjevi najčešće ovise o nekim vidovima duhovnog napretka ili napredovanja, da li je to tibetanski tumo, da li je to esensko preporođenje ili preporađenje ili neka druga tehnika, to je tako malo važno. Na mentalnoj, kao i na fizičkoj razini, dojmove primamo s pomoću vibracija koje putuju od gledanoga objekta do gledatelja. Eseni kažu Kristovoj budisti na budističkoj razini prvi se put srećemo s potpuno novom opaženom moći. Ona ne dijeli ništa zajedničko s moćima o kojima smo govorili. Čovjek opaža objekt potpuno drugčijom metodom. Vanjske vibracije ne postoje. Objekt postaje dio čovjeka koji ga opaža te sada proučava objekt iz ili unutar samoga sebe umjesto izvana. Obična vidovitost s tom moći doista ni na koji način nije povezana. Potpuni ili djelomični razvoj bilo koje od navedenih sposobnosti potpada pod definiranje vidovitosti kojom razumijevamo moć gledanja onoga što je običnom vidu sakriveno. Navedene se sposobnosti mogu razviti na različite načine, pa je nužno reći nešto i o tome. Spomenuli smo malo prije tibetanski tumo, esensko preporođenje ili preporađanje i naravno da postoje još neke druge tehnike koje mi ovdje ne bih spominjali. Zamislimo čovjeka koji se od samog početka svoje evolucije razvija neovisno, izolirano od svih vanjskih utjecaja. Taj se čovjek, dakle, preporađa. Do njega dopiru samo najbliži dojmovi, a njegov razvoj odvija se na pravilan i normalan način. Zato možemo pretpostaviti da će se njegova osjetila razvijati na pravilan način i normalnim redoslijedom.
Takav bi čovjek opazio da se njegova fizička osjetila razvijaju postupno u smislu konačnog primanja svih fizičkih vibracija, eteričkih, jednako kao i vibracija guste materije. Tada bi u prirodnom redoslijedu nadošla osjetljivost za grublji dio astrala, potom za njegov finiji dio, a na koncu bi se razvile moći percepcije i opažanja na mentalnoj razini. Eseni za takav pojam kažu Mohin de Gadlut, što znači stanje proširene svijesti. U običnom je životu takav pravilan razvoj teško zamisliti. Puno nas dobiva prigodne bljeskove astralne svjetlosti, a da se eterički vid još nije ni probudio, iako on je prvi, odnosno prije onog astralnog. Ta je nepravilnost u razvoju jedan od glavnih uzroka da čovjek lako zapadne u zabludu po pitanju vidovitosti, što može izbjeći samo dugotrajnim i savjesnim vježbanjem pod nadzorom, naravno, osposobljena učitelja. Osposobljene učitelje možemo i danas pronaći, pa se i na ovo doba materijalizma može primijeniti stara izreka: učitelj dolazi kada je učenik spreman. Te da će u učionici, ako je sposoban tamo ući, učenik uvijek naći svoga učitelja. Ako je sposoban, to je jako važno. Samo pod takvim vodstvom može čovjek razviti svoje moći sigurno, jer neuvježbana vidovitost može lako prevariti u smislu vrednovanja viđenoga, a pritom se viđeno može potpuno izobličiti pri prenošenju u fizičku svijest našim tekstom, našim jezikom, našim pričanjem itd. Ipak, to ne znači da će se razvoj učenika koji prima pravilne upute i podatke o ezoteričnim moćima razvijati pravilno, shodno gore navedenom idealnom slučaju. Napredovanje tijekom rane faze razvoja ne mora biti takvo, pa je stoga nepotrebno zahtijevati takav idealni put razvoja tih moći kao najpoželjniji ili za njega najlakši. No ukoliko je učenik u rukama stručnog majstora, može biti miran i uvjeren da će put razvoja kojim će se njegove moći razvijati biti za njega najbolje. Druga velika prednost razvoja pod stručnim nadzorom počiva u tome da sve stečene moći ostaju unutar učenikove kontrole i pod njegovom zapovjedi. Može ih koristiti stalno i potpuno, te uvijek kada mu zatrebaju pri nekom ezoteričnom radu. U slučaju nepostojanja stručnog vodstva, ovakve će se moći javljati samo djelomično i povremeno, a dolazit će i odlaziti neovisno o njemu. To je kao da se sami učimo pisati i čitati, naravno da nešto od toga bismo pogodili, ali to bi bilo jako, jako malo. Možda izgleda neobično, ali na vidovitost kao obilježje čovjekova ezoteričnog razvoja često nailazimo kod primitivnih naroda ili kod neobrazovanih ljudi koji su očito nerazvijani u svakom pogledu. Činjenica je da senzibilnost divljaka ili primitivnog čovjeka zapada nije isto što i sposobnost pravilno razvijenog i uvježbanog čovjeka, a niti se do njih dolazi na jednaki način. Detaljno i točno objašnjenje zahtijevalo bi ulaženje u tehničke pojedinosti, pa ćemo se zbog lakšeg tumačenja poslužiti primjerom najniže razine vidovitosti koja je u tjelesnom dodiru s gušćom fizičkom razinom. Čovjekov eterični dvojnik u neposrednom je odnosu sa živčanim sustavom. Zbog toga se u jednome odražava ono što se u drugome događa. Kod sporadične vidovitosti eteričnog plana u divljaka središnje, recimo, Afrike ili primitivnih ljudi zapadne Europe, opazilo se da odgovarajući živčani podražaj pripada gotovo isključivo simpatičkom živčanom sustavu, te da je cijela pojava potpuno izvan čovjekove kontrole.
Ovakva pojava vidovitosti ima osobinu masivne senzacije, pripada više čitavom eteričnom tijelu, a manje se odnosi na određenu percepciju osjetilnih organa. Budući da se u kasnijem evolutivnom razvitku čovjekova snaga sve više troši na razvoj mentalnih sposobnosti, ta nejasna osjetljivost obično nestaje. No kasnije, kada se u čovjeku počinje, koji se preporađa, razvijati duhovnost, on opet dobiva svoju moć vidovitosti. Međutim, ovaj put ta sposobnost precizna i egzaktna. Nalazi se pod kontrolom čovjekove volje, a provodi se putem određenoga osjetilnoga organa. Vrijedno je napomenuti da se tada svaka živčana akcija koja je izazvana vidovitošću odvija isključivo u cerebrospinalnom sustavu. A o tome se još može reći. Niže forme psihizma mnogo su češće kod životinja i primitivnih ljudi bića negoli kod ljudi razvijenog intelekta. Niže forme psihizma povezane su sa simpatičkim nervnim sustavom, a ne s cerebrospinalnim sustavom. Velike ganglije stanice toga sustava sadrže veliki dio eteričke materije, pa su stoga sposobne lakše reagirati na grube astralne vibracije od onih živčanih stanica u kojima ima manje eteričke materije. Razvojem cerebrospinalnog sustava, a naročito mozga, simpatički živčani sustav dobiva podređeno značenje, a osjetljivost za psihičke vibracije podložna je jačim i aktivnijim vibracijama višeg živčanog sustava. U kasnijim studijima razvoja preporađanjem vraća se psihička osjetljivost, ali tada je povezana s razvijenijim cerebrospinalnim sustavom i centrima, te je ovaj put podložna čovjekovoj volji, što je najbitnije. Histerični i neuravnoteženi oblici psihizma uzrokovani su slabijim razvojem mozga i dominacijom simpatičkog živčanog sustava. Ponekad se bljesci vidovitosti javljaju kod visoko obrazovanih i duhovnih ljudi, naročito kod njih, premda oni nikada nisu čuli, recimo, o toj sposobnosti, kao ni o mogućnosti njezina uvježbavanja. U takvim slučajevima bljeskovi obično nagovješćuju približavanje onom stupnju razvoja kada se te moći počinju prirodno javljati, što treba poslužiti kao poticaj tom čovjeku u nastojanju održavanja visokoga standarda moralne čistoće i mentalne uravnoteženosti, bez čega vidovitost predstavlja prokletstvo umjesto blagoslova. Postoji niz međustadija između onih koji su potpuno neosjetljivi na vidovitost i onih koji su tom sposobnošću sasvim ovladali. Na trenutak ćemo se osvrnuti na stadij u kojemu čovjek može ostvariti vidovitost, premda je ne posjeduje u običnom životu, pod recimo utjecajem hipnoze. U takvom se slučaju radi o čovjeku koji je osjetljiv, ali njegova svijest još nije sposobna primiti psihičke vibracije zbog distrakcije fizičkog života. Čovjekova se svijest tek treba osloboditi povremenim isključivanjem vanjskih osjetila, što se događa pri padanju u trans preporađajući se. To je trans preporađanja. Tada je svijest sposobna koristiti više moći koje se u njoj počinju buditi. No hipnotički trans sadrži bezbroj stupnjeva lucidnosti, počev si od običnog neinteligentnog pacijenta pa sve do čovjeka čija je moć vidovitosti potpuno u rukama hipnotizera, te se shodno snazi volje može usmjeravati na bilo koji predmet, ili do čovjeka još višeg stadija koji se nakon oslobođenja svijesti može potpuno osloboditi volje hipnotizera i otići recimo na razinu vidovitosti u kojoj je potpuno izvan njegovog dohvata.
Sljedeći korak na istom putu razvoja jest onaj kada hipnotički trans više nije potreban, a moć vidovitosti dolazi za vrijeme sna, premda je izvan dohvata u budnom stanju. U tom su stadiju razvoja mnogobrojnim prorocima govorila božanstva za vrijeme sna. Ili su u tišini noći dolazili u dodir s bićima iz znatno viših razina. Većina kulturnih i obrazovanih ljudi u određenoj mjeri posjeduje ovu sposobnost. To znači da su osjetila njihovih astralnih tijela aktivna i potpuno osposobljena za primanje dojmova objekata i bića astralne razine. Da bi se ovom sposobnošću mogli koristiti ovdje u fizičkom tijelu, potrebne su obično dvije promjene. Prvo, da ego postane svjestan realnosti astrala i da se izvuče iz čahure stvorene svojim vlastitim mislima za vrijeme budnoga stanja, kako bi se mogao osvrtati na ono što se nalazi oko njega i učiti, i naravno drugo, da se svijest zadrži za vrijeme vraćanja ega u fizičko tijelo, pa se time ostavi dojam na mozgu o onome što je u astralu vidio i naučio. Ovo posljednje nije niti toliko važno, jer će naš ego, to jest naš pravi ja, koristiti ono što je vidio i saznao u astralu, premda neće imati zadovoljstvo prenijeti o tome sjećanje na fizičku razinu u trenutku buđenja iz sna. Puno se ljudi zanima za prve znakove vidovitosti, kao i za ono što tome prethodi. Pojedini se slučajevi toliko međusobno razlikuju da je nemoguće dati odgovor koji bi vrijedio za sve njih. A veliki je broj ljudi, onih koji uslijed nekog neobičnog poticaja postaju sposobni na trenutak vidjeti neku neobičnu viziju. Kako se takvo iskustvo više obično ne javlja, ti ljudi lako stječu uvjerenje da su bili žrtve halucinacije. Drugi opet na mahove mogu gledati sjajne boje i vibracije ljudske aure. Neki opet se češće vide i čuju nešto što ostali oko njih zapažaju. Ima ih koji prije spavanja vide lica, krajolike ili raznobojne oblake. Međutim, najčešće iskustvo ljudi odnosi se na sjećanje svega onoga što su vidjeli i doživjeli za vrijeme sna. Krenimo sada na različite pojave vidovitosti. Te su pojave toliko različite po karakteru i stadiju da se nije lako odlučiti na koji bismo ih način klasificirali. Mogli bismo ih primjerice svrstati prema vrsti vidovitosti na eterička, astralna ili mentalna iskustva. Te bismo pojave također mogli svrstati i prema sposobnosti viđenoga s obzirom na stupanj uvježbanosti preporađanjem. Zatim, je li sposobnost učestala i pod kontrolom čovjekove volje, kod preporođenih je svakako, ili je samo trenutna i neovisna o njegovoj volji? Može li se osoba tom sposobnošću služiti samo u hipnozi ili mu je ta moć nepotrebna? Može li se vidovitošći služiti u budnom stanju i u fizičkom tijelu ili tek samo pri povremenu izbivanju iz tijela za vrijeme sna ili transa preporađanja? Budući da su sve ove različitosti važne, morat ćemo ih i dalje uvažavati, pa te fenomene jednostavnosti ćemo razvrstati sukladno sposobnosti viđenja na određenoj razini i poredati ih sljedećim redoslijedom. Pod broj 1 bi stavili jednostavnu vidovitost. Ona se odnosi jedino na mogućnost primjećivanja astralnih i eteričnih bića koja se u danom trenutku nalaze oko osobe. Ona ne obuhvaća sposobnost promatranja udaljenih mjesta ili prizora čija se radnja zbiva u vremenu izvan sadašnjeg. Zato postoji pod broj 2 prostorna vidovitost,
to je sposobnost gledanja prizora i događaja u prostoru koji su daleko od promatrača, to jest koji su predaleki recimo za normalno opažanje ili su sakriveni iza raznih neprozirnih predmeta i objekata. I pod broj 3 je vremenska vidovitost. To je sposobnost gledanja predmeta ili događaja koji su vremenski udaljeni od promatrača. To je moć gledanja prošlosti ili budućnosti. Naše vrijeme ovog tipa, odnosno ovog načina vođenja emisije završilo po pitanju vidovitosti. Sljedeći četvrtak krećemo s ovim brojem 1, a to je jednostavna vidovitost. U tu jednostavnu krenut ćemo sa potpunom, iako ih ima i drugčijih, no nas interesira ta potpuna vidovitost, pa ćemo reći nešto i o njoj, a onda naravno i o djelomičnoj. Važno je da razumijete razlikovati fiću recimo od autobusa. A sada, dragi naši, ostavljamo vam i otvaramo telefone, omogućavamo vam da nas nazovete na 060-562-562 i da krenemo sa detekcijama vašeg zdravstvenog stanja. 060-562-562, emisija Radio Križevaca, Izaberimo zdravlje, sada su na programu stanja detekcije. Danas je 28.2. Halo, halo, nemamo nikoga. A što reći? Ako nemamo nikoga, da vidimo hoćemo li onda još uspjeti nešto reći o jednostavnoj vidovitosti, a koja jest potpuna. Dakle, jednostavna, ali potpuna. Jednostavnom ili tom običnom vidovitošću u potpunom obliku smatramo otvaranje eteričkog ili astralnog vida, čime se omogućuje opažanje neposredne okoline na odnosnim razinama. Imamo nekoga, dobro jutro. Dobro jutro. Vaš... Lijepi pozdrav. Dobar dan, vaš datum, najprije ime molim, pa datum rođenja. Ana, 20.12.1961. 1961. Anuška zove odakle? Halo, Ana. Halo, tu sam. Zovete odakle, oprostite? Iz Gračine. Gračina. Može, gospođo Ana, možete spustiti slušalicu i pričekati da pogledamo što vam možemo reći. Imamo samo jedan, ok, da vidimo na koji način se možemo pozabaviti sa našom Anom. Što reći? 20.12. Znači, radi se o zadržavanju hladnoće u meridijanu jetre. Te stvari, recimo, kad je takvo stanje, često puta, naročito zimi, dobro je kad sjedimo, svoju desnu ruku stavimo na našu jetru, znači na prostor trbuha ispod prvih rebara koje dolaze odozgo. Na taj način ćemo malo podgrijati, odnosno riješit ćemo se ove hladnoće u jetri koja kod gospođe Ane izaziva bol u tom malom trbuhu, nadutost, ali i bol pojačanu na hladnoću. Čim je na toplom, ona se ublažava. Pa sam zato i rekao da kad je jest tako, samo si stavi svoju desnu ruku na jetru i taj problem s vremenom će nestati. No tu je i također deficit krvi jetre kod gospođe Ane. Znači, smanjena količina krvi koja je prijeko potrebna da bi jetra mogla funkcionirati. Pa onda upravo takav deficit krvi jetre izaziva bljedilo kod naše Ane, povremeno vrtoglavicu, slabi vid koji slabi i dalje,
oči su suhe i udovi su ukočeni. Da vidimo što još možemo reći gospođi Ani. To je onako povremeno, možda čak i ponekad češće, ovisi o mentalnom raspoloženju, dolazi do suhoće u grlu, ali naravno i ta javlja se bol u predjelu jetre. Zato sam rekao, Ančica, ruku desnu staviti na jetru. Također, nemogućnost naginjanja ili savijanja nazad u struku. Često puta se događa, naročito kod ljudi koji imaju problema sa donjim dijelom leđa, da se teško naginju napred jer ih to koči, pa se ne mogu spustiti do poda, teško se žniraju cipele itd. Dok je kod gospođe Ane obrnuto, to je kod nje je nemogućnost naginjanja prema nazad u tom dijelu struka. Da samo vidim, također radi se i o boli gornjoj desnoj plečki, odnosno desnog ramena. Cijeli taj program je povezan preko energetskih kanala sa našom jetrom i upravo taj energetski kanal vodi prema jetri i o njemu u ovom trenutku pričamo. Zna se desiti, evo, kad nam se javila, gospođa Ana je bila nekako vesela, no zna se desiti da je zalovi plačljivost, razdražljivost, pa ja bih čak i rekao nekakva težnja za konstantnom aktivnošću. Bilo što prčkati raditi samo da ne bude pri miru. Jer u protivnom se dešava da se javi glavobolja, ali i bol u slabinama i svakako nesiguran hod, opća nespretnost, brzo umaranje očiju, tako se pogoršava vid i bol u slabinama. Gospođo Ana, ja mislim da smo dosta toga rekli. Ako nije problem, ja ću biti toliko slobodan i reći naš broj telefona 099-235-8600. Naravno, telefon nije samo za gospođu Anu i nego za sve ostale. Svatko ko želi može nam se javiti vezano uz svoje poteškoće, probleme i bolesti. Dobar dan. Halo. Halo. Vaše ime, molim. Ljiljana. Treći, sedmi, samo malo, da ja to upišem, molim vas. Ljiljana. Sad mi Ljiljana, recite. Ljiljana, treći, sedmi, 68. 968. Zovete odakle, oprostite? Zovete odakle, gospođo? Iz Poljane. Dobro, Poljana, možete spustiti slušalicu. Hvala lijepo. Pa ćemo vidjeti što imamo još. Primit ćemo još jednoga. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan, vaše ime, molim. Ana, 28.5.62. Okolica Križevca. 62. Dobro. Dobro, Ane, možete spustiti. Primit ćemo još jedan. Alo. Dobar dan. Dobar dan, vaše ime, molim. Mirjana. 5.11. Samo malo, polako, ja ne mogu tako brzo. 5.11. 1974. O, pa vi ste još curica. Okolica ili Križevci? Okolica, Sveto Petro, Orehovce. A, Orehovec, može. Da. Tamo prolazim svaki vikend kad idem za Vojnovec ili svaki tjedan kad idem za Varaždin u ordinaciju. Ok, možete spustiti i čekati. Znači imamo troje. Krenut ćemo redom kako smo išli. Najprije gospođa Ljiljana, pa gospođa Ana i gospođa Mirjana. Krenut ćemo sa Ljiljanom. 3.7.68. Rekao bih da se radi o smanjenoj muškoj energiji slezene koja jest jedna vrst hladnog poremećaja, a radi se o smanjenom, odnosno deficitnom tipu u želucu. Znači, energija želuca je smanjena, naročito ova kompletna, kod gospođe, da,
Ljiljane, pa onda upravo to stanje izaziva nekakvu epigastričnu bol, jezik je pomalo blijed, a tom stanju pomaže topla hrana i dodir. Što znači da, jasno, sama riječ kaže dodir. Dodir je nešto što nam je svima prijeko potreban, ali na ovakav način taj dodir treba biti puno nježniji, što znači da bi bilo pametno hodati u početku, ne znam, jednom tjedno na masaže, jedno nekoliko puta, 4 puta recimo, pa onda smanjiti na 2 puta tjedno, doći će ljeto, ne 2 puta tjedno, nego 2 puta mjesečno, i onda završiti sa zadnjom jednom mjesečnom masažom i to je to, dolazi ljeto i situacija bude drukčija. Taj hladni poremećaj nije samo poremećaj zbog vremena, nego, kažem, zbog smanjene energije slezene, i to muške energije. Pa je stanje takvo da gospođa Ljiljana ima oslabljeno pamćenje. To ne mora biti trajno, no ljudi u takvom stanju, ako se prepuste tome, dolazi do sve lošijeg i lošije memoriranja, odnosno mogućnosti za pamtiti nešto što se čovjeku događa. Ja bih čak i rekao da se kod gospođe Ljiljane javlja nekakva pospanost preko dana. Znači, to je vrst gubitka budnosti, odnosno samokontrole. Noge su slabije i gospođa ima teškoća pri dugom hodanju. Svakako moram spomenuti jedna vrst, možemo je nazvati, ako čovjek besposleno sjedi i gleda u jednu točku, da se radi o moždanoj iscrpljenosti. Drugo je kada netko meditira svjesno. A ovo je nešto što je jednostavno fiziološki i fizički tako. Apetit je promjenljiv i kod gospođe Ljiljane ima dosta želje za slatkim. No, također osjeća nekakvu težinu u tijelu. Čak bih rekao trnjenje. Spomenuli smo da se radi o pospanosti preko dana, pa se javlja naravno želja da se prilegne, da se odmara na takav način. Također se kod gospođe Ljiljane zna javiti osjećaj mučnine, podrigivanje, ali naravno i povremeni zatvor, koji često puta zna biti problematičan. I svakako težina u podrebarnom dijelu. To nije samo sa strane jetre, nego i sa strane slezene, odnosno iz desne i s lijeve strane. Pa preko dana vratio bih se na taj osjećaj neispavanosti, ili kako ljudi kažu, jednostavno se ne osjećam svježe, budno. Probudim se, ok, budem neko vrijeme kako treba i ponovno imam potrebu odmoriti se, sjesti, možda čak i prileći itd. I samo malo kod gospođe Ljiljane se javlja, tako je, bol u nožnom palcu. To nije klasični giht kao što zna biti, ovo je isključivo veza problema želuca i slezene. Također, spomenuli smo trnjenje, znači trnjenje i nogu, i ruku, i vrata, nije to stalno, nego se jednostavno u datom trenutku desi, pa onda čovjeku nije jasno što se događa. Zato, vezano uz taj dio, također i gospođi Ljiljani mogu savjetovati da nam se javi na 099-235-8600, pa ćemo vidjeti što, na koji način, uz ovo što smo rekli, možemo promijeniti stanje, a stanje se uvijek promijeni. Kako sam u jednoj od emisija prošli
prošlih emisija rekao da ne postoje neizlječive bolesti. Postoje samo neizlječivi pacijenti. Ne bih htio opisivati koji su to. Sljedeća nam je gospođa Ana, 28.5.62. okolica Križevaca. Ja bih rekao da se kod gospođe Ane radi o problemu uopće žućne vrećice. Signal mi je jako čudan, pa ću pokušati što konkretnije stvari odgovoriti. Dakle, radi se o gorušici u ustima, kao da imamo, da stalno žvačimo papar ili sjeme gorušice. Bol ispod jetre, također bolove u slabinama, ali i bolove oko srca, bol i osjećaj pritiska na glavi i bradi, javi se neka drhtavica, no znojenje da, čim je toplije još više, onako osjećaj punog želuca, težina u glavi, ali bolovi i grčevi u nogama i to po vanjskoj strani. Koža je topla, javljaju se gospođi noćni strahovi, mučnina, ali i nekakvi problemi sa grlom. Tu bih spomenuo i nesanicu, da vidim mogu li još nešto reći. Ali svakako jedna vrst nemoći, slabosti. Vrtoglavicu sam spomenuo jer mi se ponovo javlja. Pa onda gospođa ima potrebu onako teže udahnuti i izdahnuti. Hod je nesiguran. Koža je blijeda, ali i hladna. Brzo se zapuše. Rekao bi da je sanjiva. Često čak i danju. I mogu spomenuti, iako to nije stalno, ljudi mogu razumjeti da kad govorim da se ne radi o konstanti, onda bi to i ja potvrdio, da se događa nekakvo noćno znojenje. Gospođo Ana, naravno da se moram obratiti i vama. Također ću reći, broj telefona je 099-235-8600. Ako ćete osjećati ili kad ćete osjetiti potrebu promijeniti stanje o kojemu smo pričali i u kojem jeste, možete nam se javiti pa se stanje može preusmjeriti da ne bude tako teško kako jest. Zadnja nam je iz ovog dijela poziva gospođa Mirjana, rođena 5.11.1974. zove iz Orehovca. Tu mi je nešto samo malo, Mirjana 5.11, to je 7.7, da vidim, 1.8, 12, to je 3, 7 i 10, 1.0, da, tu je, nikad se ne zna da li je 10, da li je 1, a radi se o vatri srca kod gospođe Mirjane. Što znači da se radi o smanjenoj energiji srca i to je funkcija onog muškog aktivnog sa deficitom energije, sa smanjenom znači količinom energije pluća. Pa upravo to stanje, bez obzira na sve ostalo, može dovesti do ateroskleroze, što znači da je kolesterol ovakav kakav bi morao biti u granicama i ukupni i loši povišen. Također bih spomenuo jednu vrst perikarditisa. Znači, perikard je srčana ovojnica, to je blago upaljivanje te ovojnice, ali tu je i koronarna arterija. Čak jedna vrst oboljenja te koronarne arterije. To je obavezno smanjen, znači,
smanjena količina energije srca koju bi trebalo vratiti. Jer koliko mogu zaključiti, da vidimo, tu je i slezena u pitanju, a slezena ovakvog stanja izaziva anemiju, ali i aritmiju. Samo sekundicu. Čak bih rekao da gospođa Mirjana ima osjećaj niže vrijednosti. Ima potrebu ponekad se smijati bez razloga. Težina u predjelu srca, brzo umaranje, ali i znači nastupi bijesa i ljutine zbog sitnice. Nestalno. Znači, kad taj deficit ili smanjena koncentracija energije još padne srca, energije srca, pardon, to moramo reći, ta vatra srca onda nema, jer nema krvi. Krv je ta biološka tekućina, to nije voda po energetskom sustavu, nego je krv biološka tekućina koja daje vatru, prenosi informacije i daje život. Pa moram reći još kod gospođe Mirjane, također i onako ima da bolove u trbuhu, san je plitak ali sa snovima, javlja se bol u rukama i šakama, ali i bol u prsnom košu. Ponekad je san dubok, ponekad i nije. Rekli smo da se brzo umara, onako zapuše, javlja se vrtoglavica. E tako, znači ako imamo taj dio, dešava se ili čas zatvor ili čas proljev i odsustvo za hodanjem, naravno, jer upravo zbog stanja kakvom jeste, osoba se brzo umara, ali je i blago depresivna. Spomenuo sam ruke šake, dakle slabost ruku. Gospođo Mirjana, također bih vam rekao da ima načina i mogućnosti da se te stvari promijene, pa ukoliko budete htjeli, možete nas nazvati na 099-235-8600. Čekamo sljedeće pozive, dakle 060-562-562 je poziv, telefonski broj Radio Križevaca. Za sada nemamo nikoga. Tu smo pri kraju, imamo još prilike za uloviti jednu ili dvije osobe. Ako nema nikoga, onda ćemo s tim završiti, pa ću ja završiti sa pričom koju sam načeo, a to je jednostavna vidovitost, odnosno potpuna, rekao sam nekoliko rečenica, pa ću nastaviti. A svi oni koji nisu stigli ili nisu nas mogli dobiti, mogu nas zvati, evo ga, imamo nekoga, mogu nas zvati idući tjedan. Dobar dan. Dobar dan. Vaše cijenjeno ime, molim. Ja sam Ana. Tri Ane imamo danas. 1947. 1947. Zovete odakle, gospođo Ana? Iz Majurca. Dobro. Ok. Možete spustiti slušalicu i pričekati da vidimo što imamo. Imamo li još nekoga? Imamo. Da man stignemo još. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Vaše cijenjeno ime, molim. Verica. Verica. Datum rođenja? 4.10.68. 1968. Gospođo Verica, možete spustiti slušalicu. Dakle, to je to što smo primili, pa ćemo probati vidjeti što možemo reći gospođi Ani, rođena 11.3.47. Kod gospođe Ane se radi o nekakvoj dvostrukoj neravnoteži energija, znači radi se o smanjenoj energiji pluća i bubrega, koja onda daje teže disanje, pomanjkanje daha,
više izdisaja nego udisaja, dakle izdah je duži, glas je onako nekako slabiji, ekstremiteti su hladni, spontano znojenje, ali se radi, dakle, smanjena energija pluća i bubrega, no također kod gospođe Ane, zato sam rekao, rijetko se nađe da istovremeno bude nesklad i između srca i bubrega. Obično su to lokontaktni organi, oni su povezani međusobno, ali ovako, evo, pluća i bubrezi, to može ići, no srce i bubreg ili bubrezi, to mi nekako ne ide, pa ćemo vidjeti. Upravo to stanje izaziva mentalni nemir. To daje nesanicu, lupanje srca, slabije pamćenje, no svakako moram spomenuti i vrtoglavicu, šum u ušima, uho je češće suho nego vlažno kako mora biti, bol u lumbalnom predjelu kralježnice, znači stvari su poprilično, kako i meni u ovom trenutku, nerazumljive, tako se vjerojatno i gospođa Ana osjeća. Pa svakako bih je savjetovao da nam se javi na 099-235-8600 i ovo stanje možemo promijeniti. Moram još nešto dodati da vidimo. To bi bilo. Ha. Ne, ovaj dio moram se, znači moramo pratiti, pošto stvari dolaze iz srca, iz bubrega, iz pluća, dakle moramo pratiti srednji, odnosno taj trostruki grijač koji kod gospođe Ane izaziva, znači on ne funkcionira energetski, pa izaziva onako zimogrozivost, ali samo malo, nemogućnost saginjanja i ispravljanja u ruku u laktovima. Oštra bol u predjelu srca, misli su nesređene, neobični snovi, no svakako bih rekao da gospođa Ana ima i problem sa desnima. Doslovce kao da se javlja bol u desnima. I naravno ono što smo spomenuli, a to je suhoća grla koja zna biti ponekad neugodna. Ali, da vidimo bol u gornjim ekstremitetima i naročito bol u desnom laktu. Zujanje ušima sam spomenuo, te stvari više ne bih ponavljao. Znači, gospođo Ana, možete nam se javiti ukoliko ćete htjeti. Ponavljam na 099-235-8600. Ostala nam je gospođa Verica. Rekli su nam iz režije, pošto je tehnički problem bio, krenuli smo kasnije. Evo, završit ćemo i još gospođu Vericu, rođenu 4.10.1968. Radi se kod gospođe Verice o disharmoniji ili neravnoteži između jetre i slezene kao organima. Pa to izaziva napetost u tom općenitu, napetost, tjeskobu, bol u rebrnom i hipohondrijskom dijelu. Moram spomenuti i blagu do srednje jake depresije. Ne stalno, ali da prisutna je. Apetit je slabiji, stolica je meka. Da vidimo. Također bih morao ispomenuti opću klonulost, jer se osjeća i smanjena energija pluća i slezene kod gospođe Verice.
onako ima osjećaj pospanosti, zna je uloviti kašalj, dosta sluzi u grlu i u ovom prsnom dijelu, zna se desiti kao da joj dođe onako naglo krv u glavu, ali je vitalni kapacitet pluća jako, jako smanjen. To nije bronhijalna astma, ali i bronhiji ne funkcioniraju kako treba. Pa i za našu gospođu Vericu, da ne idemo dalje, vrijeme nam je prošlo. Također vrijedi kao i za sve ostalo. Naš broj telefona je 099-235-8600. To vrijedi za one koje smo spominjali danas, koji su nas zvali, o kojima smo pričali, ali i za sve ostale. Ukoliko želite nešto pitati, ali ne ovako, nemojte me zvati da bih detektirao vaše stanje kada nismo u radijskoj emisiji. Dogovoreno je da ćemo raditi detekcije isključivo u radijskoj emisiji Radio Križevaca, u našoj emisiji Izaberimo zdravlje. Naravno, ako netko dođe k meni pa moramo napraviti zbog stanja u kojem jeste, nismo sigurni, onda se također napravi detekcija pa vidimo o čemu se radi i možemo stvar usmjeriti. Znači, 099-235-8600 je broj na koji se možete naručiti ili pitati što god, osim ne pitati, naravno, na ovakav način da vas detektiramo. Čujemo se sljedeći četvrtak, a do tada izaberimo zdravlje.